Grad Subotica naravno predstavlja naš gradonačelnik, a pored njega Duš Ilija Marović, predsjednik Skupštine grada Subotice, Tomislav Veljković, zamjenik gradonačelnika grada Subotice, Ken Šolja Marija, pomoćnica gradonačelnika, zadužena za komunalne djelatnosti i zaštitu životnog okoliša. Sve ostale predstavnice našeg grada pozdravljamo i gradske vlade. Ove godine barjak nosi Marijana Ivković i Vandekić. Ona će barjak pridati domaćinu i na taj način označiti da je Ružijanca na našem salašu. I u pozadini McDonald's. Da, to je uvijek jedan. Lato, trebalo bi znati ko su naše domaćine na salašu. Domaćini su Dajana i Davor Šimić, tu su i majka i dida Ružica Šimić i Nikola Ivanko, te Gica, Dunja i Lana Šimić.